Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo govoriti o upravnom i neupravnom govoru, odnosno utvrdit ćete znanje o upravnom i neupravnom govoru kojeg spominjete već u 4. razredu i svladat ćete pravopisna pravila upravnog govora. Krenimo redom. Razlika između upravnog i neupravnog govora. Upravni govor je doslovno prenošenje nečijeg govora u pisanom obliku, dakle citiranje, kao u primjeru mama mi je rekla danas ne moraš učiti. A neupravni govor je prepričavanje tuđeg teksta, kao u primjeru mama mi je rekla da danas ne moram učiti. Upravni govor sastoji se od rečenice objašnjenja, kao u prethodnom primjeru mama je rekla ili pak tata je izjavio, ja sam uzviknuo, ona je zapjevala. Upravni govor uz rečenicu objašnjenja ima i rečenicu navođenja. Danas ne moraš učiti, idem po kruh, dosta mi je svega, magla svuda. Kod upravnog govora naravno da postoji redoslijed spomenutih rečenica. Evo prvo, najprije može biti objašnjenje, a onda navođenje, dakle objašnjenje ispred navođenja, kao u prethodnom primjeru. Mama je rekla, danas ne moraš učiti. Ovdje obratite pozornost na ovo istaknuto i crveno zapisano. Iza rečenice objašnjenja ne ide točka nego dvotočje, nakon toga razmak, a onda otvoreni navodni znakovi i veliko početno slovo. Na kraju rečenice ide točka i tek nakon toga zatvoreni navodni znakovi. Redoslijed može biti i obrnut. Objašnjenje iza navođenja. Danas ne moraš učiti, rekla je mama. I ovdje obratite pozornost. Otvoreni navodni znakovi, veliko početno slovo u rečenici, zatim zatvoreni navodni znakovi bez točke, nakon toga zarez, zatim razmak, a rečenica objašnjenja započinje malim početnim slovom i tek nakon svega toga ide točka. Rečenica objašnjenja može biti i između navođenja. Recimo, danas, rekla je mama, ne moraš učiti. Ovdje dobro promotrite. Dakle, otvoreni navodni znakovi, veliko početno slovo, zatim zatvoreni navodni znakovi, pa zarez, pa razmak, rekla je mama malim početnim slovom, zatim ponovo zarez, razmak, otvoreni navodni znakovi, malo početno slovo, točka na kraju rečenice i tek potom zatvoreni navodni znakovi. No, ni to nije sve. Što se tiče upitnih rečenica, evo kako njih pisati. Ne moram učiti, upitao sam mamu. Dakle, ovdje umjesto zareza postavljamo upitnik unutar navodnih znakova. A usklične rečenice? Ne, uskliknula je mama. Dakle, uskličnik ide unutar navodnih znakova i ne piše se zarez. Moglo biti i ovako. Ne, sa zarezom, uskliknula je mama i dodala, onda ide opet zarez, otvoreni navodni znakovi, već sam ti rekla. I uskličnik na kraju. To bi bilo kao da je mama rekla, ako je doslovno navodim, ne, već sam ti rekla. Što se tiče preoblikovanja iz upravnog u neupravni govor, mijenja se lice glagola, dodaje se veznik ili veznička riječ, a rečenica objašnjenja se ne mijenja. Primjerice, mama mi je rekla, danas ne moraš učiti. Mama mi je rekla da danas ne moram učiti. Ili, mama je rekla, danas neću ništa raditi. Mama je rekla da danas neće ništa raditi. Nakon odgledanog ovog filmića provjerite jeste li se uspješno svladali, a pitanja na koja biste trebali potvrdno odgovoriti, i ovako sa smiješkom, jesu. Znam li značenje upravnog i neupravnog govora? Znam li elemente upravnog govora? Znam li pravopisna pravila vezano uz upravni govor? I znam li preoblikovati upravni u neupravni govor? Ako ste sve označili smiješkom, bravo za vas. Ako niste, prođite ovaj filmić još jednom.